Prvi počeci razmišljanja o gradnji hidroelektrane Ozalj datiraju s kraja 18. stoljeća. Negdje 1895. godine gradska uprava grada Karlovca je pokrenula aktivnost oko izgradnje munjare grada Karlovca. Od tih prvih ideja do same gradnje proteklo je otprilike 12 godina i sama gradnja započela je 1907. godine, trajala je 15 mjeseci. Gradska uprava grada Karlovca uz angažiranje Valerija Riznera kao graditelja i projektanta hidroelektrane Ozalj angažirali su i tada poznatog arhitekta Hermana Bollea da sudjeluju u osmišljavanju i projektiranju vanjske fasade hidroelektrane. Naime, obzirom da je Nikola Tesla karlovački đak, imao je i veze sa lokalnom upravom, pa je negdje krajem tog 18. stoljeća lokalna uprava se savjetovala sa Nikolom Teslom i on je na ovoj lokaciji osobno bio i dao zeleno svjetlo za izgradnju objekta. Energija iz hidroelektrane je potpuno čista. Naime, pred jedno 7-8 godina hidroelektrane su sve u Hrvatskoj dobili certifikate za zelenu energiju. Znači ISO standard 9001 i 14001 zadovoljavamo u cijelosti. Jako je zanimljivo da je hidroelektrana Ozalj 1 puštena u pogon, kao što sam rekao, 1908. godine. Od početka do danas funkcionira u gabaritima i objektu koji je izgrađen u to vrijeme. Ni u čemu vanjski ogrijed nije mijenjao, oprema je djelomično mijenjana i trenutno smo u fazi rekonstrukcije Ozalj 1 uz uvjet kako je Ozalj 1 zaštićeni spomenik kulture, ni u čemu ne smijemo narušiti elemente starine.